Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti mreže TV Zagreb. U svrhu zelene tranzicije u gradu Zagrebu pokrenut je niz građevinskih projekata temeljenih na načelima održivosti okoliša. Jedan takav projekt je projekt izgradnje vrtića u Podbrežju, zašto je otvoren postupak javne nabave za izvođenje radova. Više o tome govorilo se na redovnoj tjednoj konferenciji za medije. Javni natječaj za izbor izvođača radova na izgradnji dječjeg vrtića u Podbrežju je otvoren. Sa radovima će se započeti na jesen. Iz iskustva do sada možemo reći da nam obično treba 4 mjeseca da dođemo do izvođača, gledam pročelnika, nekad i malo duže. Neka bude 5 mjeseci i onda od tada računamo 12 mjeseci za izgradnju. Tako je standardno, tako je i ovdje ugovoreno. Tako da mi ćemo se potruditi da on bude spreman za narednu pedagošku godinu 25. 10 skupina, 5 jasličkih, 5 vrtičkih. Podsjećam da je Sveta Klara u istoj gradskoj četvrti koja će biti gotova ove godine. I kad Sveta Klara, dakle dječji vrtić Sveta Klara bude završen, onda ćemo krenuti rekonstruirati, bio je na slajdu, Deve Remetinec. To je postojeći vrtić koji treba ozbiljnu rekonstrukciju i proširenje. Vrtički kapaciteti bit će dostatni za prihvat 200 djece u 10 odgojnih skupina, a investicija u vrtić je vrijedna 9,3 milijuna eura. Vidimo da se radi o vrlo kvalitetnoj arhitekturi. To je prvo nagrađeni natječajni rad, studija Onda arhitektura, strukturiran tako da je u prizemlju 5 jasličkih, a na katu 5 vrtičkih jedinica. Jedan pogled iz interijera i jedna rastavljena aksonometrija gdje se vidi to o čemu govorim. Prostor više namjena u prizemlju sa 5 jasličkih i 5 vrtičkih jedinica na katu. I sada ovo što je govorio ravnatelj Regeje je primijenjeno na ovaj specifični primjer. Dakle, radi se o zgradi čije će, dakle 71% godišnje isporučene energije za rad tehničkih sustava je podmireno iz obnovljivih izvora, što je puno bolje od minimuma trenutno važeće nacionalne regulative koja iznosi 30%. Vrtić će biti građen po najvišim standardima zelene gradnje. Imamo smjernice koje se temelje na 120 kriterija koje onda dovode do toga da mi imamo objekte koji imaju i do 100% tamo gdje je moguće energiju iz obnovljivih izvora energije, odnosno stvaraju uštedu energije i do preko 70%. Dakle, to su idealne građevine, vidjeli ste kako lijepo izgledaju, ali ono što je važno reći, one su zaista, još jedan put ću naglasiti, jeftinije za održavanje, jeftinije za pogon, ugodnije, kvalitetnije, prilagođene klimatskim promjenama, sve onako kako bi trebalo biti. Izgradnjom ovog vrtića gradska vlast je, prema njihovom mišljenju, korak ka ispunjenju zadanog cilja i predizbornog obećanja o upisu svakog zagrebačkog mališana u gradski vrtić. To je tih 28 o kojima govorimo, to je tih 28 za koje smo uvjereni da ćemo, kad svi budu gotovi, zapravo postići univerzalnu dostupnost vrtića u gradu Zagrebu, poštujući sve zakonske kriterije, dakle ko ima pravo na upis, ali da pače, u tom trenutku ćemo ciljati i određenim nadstandardima, dakle da još proširimo kriterije za upis, tako da doista svako dijete u gradu Zagrebu ima mjesto u gradskom vrtiću. Trenutno je u gradu Zagrebu u tijeku upis djece u gradske vrtiće. Zahtjevi se zaprimaju do 23. svibnja, a konačno upisne liste bit će objavljene 10. srpnja. Sisačko-moslavačka županija 2012. najavila izgradnju sustava navodnjavanja u Velikoj Ludini. Do danas za projekt nije ishođena građevinska dozvola, a realizacijom tog projekta šteta za voćare koja nastaje uslijed mraza bi se potpuno eliminirala. Tim povodom održan je sastanak u Hrvatskom saboru kako bi se utvrdili daljnji koraci u realizaciji tog važnog projekta. Voćari iz Velike Ludine razmišljaju o prestanku proizvodnje jabuka. Uzrok tome je inertnost Sisačko-moslavačke županije u pogledu realizacije projekta izgradnje sustava navodnjavanja. Izrađena je projektna dokumentacija i predan je zahtjev za građevinsku dozvolu. Županija Sisačko-moslavačka je investitor tog projekta. Za tu investiciju mogu dobiti u potpunosti novac iz europskih fondova i od države, jer Europska unija ga financira sa 85%, a država sa 15%. Dakle, županija Sisačko-moslavačka kao investitor ima 0
eura troškova da bi provela ovaj projekt koji našim voćarima život znači. Prema tome pozivam Sisačko-moslavačku županiju da doista poduzme sve potrebne aktivnosti kako bi građevinska dozvola bila izdana u roku i kako bi se u rujnu ove godine, kada Agencija za plaćanje u poljoprivredi raspisuje natječaj, mogli prijaviti na natječaj i ostvarili 100% financiranje za izgradnju ovog sustava kojim bi riješili, dakle, dva problema. Riješili bi pitanje orošavanja i borbe protiv mraza, ali riješili bi i problem navodnjavanja. U Velikoj Ludini je zasađeno preko 250 hektara voćnjaka, te zbog toga voćari vjeruju da će projekt nakon desetljeća ipak zaživjeti. Zbog velikih šteta koje se svake godine događaju zbog mraza, željno očekujemo izgradnju sustava za takozvani defrost i za navodnjavanje kap po kap. Zato smo došli ovdje da nam gospođa saborska zastupnica Marijana Petir pomogne u izgradnji te akumulacije. Ja sam proizvođač koji unazad 20 godina ima elementarnu nepogodu od mraza. Naravno i ove godine procijenjena je do 99%. Pa jako puno će nam pomoći nam u toj mjeri da ne odustanemo od proizvodnje jabuke. Ukoliko se to ne promijeni, morat ćemo odustati od proizvodnje jabuke. Ja sam na mjestu predsjednika povjerenstva već 25 godina i šteta je, mogli bi reći, u zadnje vrijeme učestala. Znači svake godine imamo štetu od mraza. Normalno da će taj projekt pomoći da šteta ne da se ublaže, nego da se jednostavno eliminira. A očekujemo da će projekt biti što prije gotov, da se pokrene sa nekakve, sad bi mogli reći, mrtve točke, da se pokrene to i da se to što prije realizira, da naši proizvođači mogu se priključiti na cjevovodi, da mogu koristiti vodu u zaštiti protiv mraza. Za realizaciju projekta je neophodno i ulaganje u otkup zemljišta, no i taj trošak bi se financirao EU sredstvima, stoga je razvidno da je za realizaciju projekta potrebna samo dobra volja. Velika Ludina po broju voćara i proizvodnji jabuka u Republici Hrvatskoj, gledajući na broj stanovnika, najjača općina koju imamo. Prema tome naše voćare moramo podržati, a znamo da oni teško mogu funkcionirati bez dostatnih količina vode koje su im potrebne ne samo za navodnjavanje, već i za orušavanje kao metodu koju koriste u borbi protiv mraza, jer se na tom području mraz dogodi ama baš svake godine i odnosi veće štete nego što ih primjerice prouzroče druge elementarne nepogode. Podršku projektu su uz Odbor za poljoprivredu Hrvatskog sabora pružile i Hrvatske vode. No unatoč svemu, bez angažmana Sisačko-moslavačke županije kao investitora, izgradnja sustava navodnjavanja se može odgoditi za još 12 godina, koliko je i prošlo otkako je u javnost plasirana informacija o projektu izgradnje sustava navodnjavanja u Velikoj Ludini. U Hrvatskoj je šećerna bolest uz kardiovaskularne bolesti vodeći uzrok smrtnosti. Ipak, ova opaka bolest na vrijeme se može liječiti, a o važnosti same prevencije kao i ulozi prehrane u smanjenju rizika od oboljenja od šećernih bolesti bilo je riječi na javnozdravstvenoj akciji Zagrebačkog dijabetičkog društva povodom obilježavanja Hrvatskog dana šećerne bolesti. Mjerenje tlaka, šećera u krvi, opsega struka te razgovor s nutricionistima te mjerenje težine i visine. Sve su to građani mogli doživjeti na Cvjetnom trgu u sklopu Hrvatskog dana šećerne bolesti. A cilj ove akcije? Osvještavanje građana o simptomima ove tihe ali opake bolesti. Dakle, idemo na to da otkrijemo predijabetes, dakle da i onima koji ne znaju da možda imaju šećernu bolest ili da su u tom stadiju predijabetesa, da ga upozorimo i osvijestimo da mora paziti na svoje zdravlje, da se mora kontrolirati i da naravno postupa prema onomu što mi preporučimo, a to je onda pravilna prehrana. A promjena ka pravilnijoj, to jest zdravijoj prehrani, jest ključ prevencije od šećerne bolesti. No mnogi građani često strahuju kako to znači odricanje od omiljenih im poslastica, pa odmah na početku odustanu od tih promjena. Ipak, stručnjakinja iz područja prehrane uvjerava kako promjena ka zdravijem načinu života ne treba biti rigorozna. Ne moraju ništa izbjegavati u potpunosti, ali ono što mi Hrvati najčešće jedemo su pekarski proizvodi
i suhomesnati, to su neke namirnice koje bi trebalo minimizirati i fokusirati se na cjelovitu neprocesiranu hranu kao što je povrće, voće, orašasti plodovi i bijelo nemasno meso i riba. Isto tako, odabir ispravne prehrane stvar je odabira, ali postoje smjernice koje ne bi bilo loše slijediti ukoliko je cilj izbjeći šećernu bolest. Ono što je najbitnije je održavati zdravu tjelesnu masu, odnosno spriječiti nakupljanje viška masnog tkiva. Osim toga, ono što može pomoći je povećan unos neškrobastog povrća, generalno vlakana iz povrća. Osim toga, adekvatan unos proteina, minimiziranje rafiniranih šećera i jednostavnih ugljikohidrata i unos adekvatne količine zdravih masti kao što su omega-3 masne kiseline i polinezasićene i nezasićene masne kiseline. Unatoč velikom broju javnozdravstvenih akcija koje za cilj imaju osvijestiti građane o opasnostima šećerne bolesti, iz godine u godinu bilježi se porast oboljelih. Sada već znamo da negdje oko 400 tisuća ljudi u Hrvatskoj boluje od šećerne prema registriranim podacima, a još uvijek znamo da 40% ljudi niti ne zna da ima šećernu bolest, što znači da preko 600 tisuća u Hrvatskoj ljudi boluju od šećerne bolesti, a svi nisu toga niti svjesni. Simptoma ove bolesti nije bila svjesna niti Lu, koja je dijagnosticirana sa 14 godina. Uglavnom je zapravo moja mama primijetila po simptomima i eto, tad jednostavno živim sa tom regulacijom, nije ništa ni neobično ni čudno. Naviknuta sam i živim potpuno normalno. Dijabetes tipa 2 vrlo se često naziva i starački dijabetes jer se najčešće javlja poslije 50. godine života, pa se tako i ovo javno zdravstvenoj akciji najviše odazvalo građana treće životne dobi. Pa recite mi, zašto ste tu došli? Pa zato kad nemam drugog posla. Ali zabrinuti ste zbog zdravlja, jel da? Ma nisam baš, ja sam im toliko godina da ako otiđem, svi zadovoljni. Evo, recite mi što ste sad mjerili? Mjerili sam cukor. Aha. Zašto vas to zanima? Težinu. Ma ne zanima me, a kad je već tu sam se izmjerio. Kaj? Aha. Što mislite da ćete saznat? Molim? Što mislite da ćete saznat? Kaj je, da vidim kako bom dugo živio. Možda idem pa za koji dan, ko zna. To se nikad ne zna. U tim godinama. Da. Jel se zdravo hranite? Do čega dođem, sve pojedem. Aha. Kad mi god žena da, ja samo pojedem. Hoćete sad malo pripaziti na prehranu? Ma kakvi. Kaj mi daju, ja pojedem. Uopće nema problema. A što ako vam kažu da imate možda znakove šećerne bolesti, hoćete možda malo popraviti prehranu? Pa ne znam ja kak se to popravlja prehrana. Ja samo znam kaj je na stolu, to se pojede i gotova parada. Gospodine Ivan, zašto ste vi danas došli evo na Cvjetni trg? Da izmjerim da li imam cukor ili nemam. Aha. Inače ne imam liječniku, da vidim sad kaj bude. Normalno. I ako vam otkriju da imate šećernu bolest, hoćete li promijeniti prehranu? Je, pa normalno. Aha. Normalno. Aha. Sad sam sam, sad jedem ono kaj mi paše. Prema podacima iz najnovijih istraživanja, Hrvati su pri europskom vrhu kada je riječ o oboljenju od šećerne bolesti, a neki od simptoma ove pošasti su pojačana žeđ, učestalije mokrenje, umor, dobivanje ili gubitak na težini. Ono što je svakako najpouzdaniji pokazatelj bolesti jest povišeni šećer u krvi. U kulturno-povijesnom centru Sisačko-moslavačke županije u Sisku postavljena je izložba ratnih fotografija 2. gardijske brigade Gromovi. Izložba je postavljena uz 33. obljetnicu ustrojavanja Gromova, a izložene fotografije predstavljaju svjedočanstva hrabrosti i predanosti hrvatskih vojnika tijekom ratnih vremena. Legendarna 2. gardijska brigada Gromovi ustrojena je 15. svibnja 1991. Danas smo se znači ovdje okupili povodom 33. obljetnice ustrojavanja 2. A brigade Zbora narodne garde, kako se na početku zvala naša postrojba, kasnije je preimenovana 2. gardijsku brigadu Gromova, koja je imala trnovit put u Domovinskom ratu, gdje moramo se zahvaliti 208 naših pripadnika koji su položili život i utkali svoje živote u temelje Republike Hrvatske. Njima moramo biti najviše zahvalni što živimo ovu Hrvatsku i što smo danas ovdje. I što možemo obilježavati 33. obljetnicu osnivanja brigade. Za pripadnike brigade najteži su bili i sami počeci. Gdje su bili zbog neiskustva, zbog neobučenosti, najveće žrtve su bile 91. godine i 92. godine.
Znači, kad se branula prva crta, kad nismo imali naoružanje, nismo bili opremljeni, nismo bili obučeni, a sve kasnije, znači, što se događalo, znači, kad je bilo već deblokada Dubrovačkog zaleđa u operaciji Maslenica, imali smo žrtava dosta, ali već se smanjiva broj žrtava s obzirom na težinu vojnih operacija koje smo provodili. Ranjeno je 1200 pripadnika Gromova koji su sudjelovali u svim ključnim operacijama Domovinskog rata. Bili su na gotovo svim bojišnicama od Slavonije i Banovine, Korduna, Like sve do juga Dalmacije. Povijesni značaj 2. gardijske brigade Gromovi iznimno je velik. S obzirom da je osnovana prve četiri gardijske brigade Zbora narodne garde Republike Hrvatske, dakle oni su samim osnutkom počeli i preuzimati važnu zadaću u obrani domovine. Ona je najviše došla do izražaja i na početku pri stvaranju dakle linija obrane koje se ovdje na našem području nisu pomicale od 91. godine i kretanjem u vojno-redarstvenu operaciju Oluja 95. godine s tih pozicija koje su utvrđene 1991. godine. Druga gardijska brigada u narodu ovog područja Sisačko-moslavačke županije ima ogroman značaj iz razloga što je upravo druga gardijska brigada Gromove bila okosnica oslobađanja ovog dijela Banovine, dakle dijela Petrinje prema Karlovcu, prema Sunji su upravo nosili pripadnici oslobađenje, pripadnici druge gardijske brigade. Stoga doprinos druge gardijske brigade je izniman i vrlo značajan za slobodu kako domovina, a iznimno za Sisačko-moslavačku županiju i stoga mi ćemo uvijek biti na dispoziciji i danas udrugama proistekli iz Domovinskog rata koje prate rad Gromova na način da ćemo poticati da pišu svoje memorare, da sva ta istina ostane zapisana, a upravo i ova spomen soba i ova građana ovdje služi za svakodnevno učenje naših mladih generacijama o teškoćama tih dana kada je druga gardijska brigada stvarala slobodu koju danas imamo. Jer Gromovi su u Domovinskom ratu, branivši Karlovac i Sisak, obranili i Zagreb. U oslobodilačkoj su Oluji oslobodili i Banovinu i Petrinju, u kojoj danas, u vojarni koja je dobila ime po Predragu Matanoviću, jednom od zapovjednika brigade koji je poginuo oslobađajući grad u Oluji, nastavljaju tradiciju ratnih Gromova, ponosno noseći zelene beretke. Grad Bjelovar nastavlja sufinancirati sanacije obnove pročelja i krovova unutar kulturno-povijesne cjeline grada Bjelovara. Ugovoreno je ukupno 12 potpora u ukupnoj vrijednosti oko milijun eura, a najveći iznos potpore grada iznosi 50%. I ove godine grad Bjelovar sufinancira sanacije obnove pročelja i krovova unutar kulturno-povijesne cjeline grada. Ugovoreno je 12 potpora, rečeno je prilikom obilaska prvog završenog projekta. Sufinanciranje fasada u samoj povijesnoj jezgri grada Bjelovara je jedan meni od najdržih projekata. Znajte sami da jako puno imamo zastarelih, loših fasada u gradskoj jezgri i po tome se naš grad prepoznaje kada neki strani posjetitelji, turisti, kogod dolazi u naš grad i to je nešto što se prvo uočava. Mi već nekoliko godina za redom radimo na ovom projektu na kojem pokušavamo poticati tvrtke, obrte, privatne vlasnike da se javljaju na natječaj grada Bjelovara gdje mi sufinanciramo fasade. Ovim programom se bitno podiže i sigurnost građana jer se te stare oronule fasade s kojih znaju otpada dijelovi mogu kroz ovaj program obnoviti i urediti. Dobili smo 28.000 eura od grada. Normalno da smo i svoja sredstva plasirali tu, tako da je to negdje oko 55.000 eura taj zahvat. Konzervatori, stalno smo s njima bili u kontaktu i gospodin Pezelj je tu normalno dolazi sa svojom ekipom, tu je nadzir radove. Da, bilo je zakonom skinut staru žbuku, pa staviti fasadu, pa sve obnoviti, štukature ove, to je sve trebalo poštivati i pratiti. Treba reći kako je ove godine povećan iznos potpore. 13.000 eura podignut na 30.000 eura,
najveći iznos potpore grada iznosi, dakle, maksimalno ono što je moguće 50%, to je 30.000 eura maksimalno po građevinskom objektu za cjelovitu obnovu i 15.000 eura za djelomičnu obnovu. Grad Bjelovar u svom proračunu za potporu ove godine osigurao 301.000 eura. Međutim, ono što je najvažnije, treba reći da smo mi već kod samog natječaja rekli ukoliko će biti više ovakvih objekata, mi ćemo ići povećavati alokaciju sve do iznosa do koji bi zadovoljio sve one koji udovoljavaju svim natječajem propisanim uvjetima. Tako da ne bi bilo opet onih ljudi koji kažu aha, samo se nekome obnavlja ili on. Kogod da se je javio, mogao je dobiti. Dakle, kogod da se javi na ovaj natječaj, mislim da je to izuzetno povoljni uvjeti. Dakle, ukoliko ste zgrada koja ima većih dimenzija, grad vam sufinancira maksimalno do 30.000 eura. U prosjeku to otprilike ispalo po objektu 30%, a evo u ovom slučaju čak i do 50% može biti. Dodajmo i to kako će se idući natječaj za sufinanciranje sanacije i obnove pročelja i krovova unutar kulturno-povijesne cjeline grada Bjelovara raspisati početkom iduće godine. Na području grada Kutine sljedećih mjeseci ponovno će početi provedba projekta Zaželi. Novu fazu njegove provedbe ostvarili su Zaklada Sandra Stojić, Zaklada Ivanova kuća te Gradsko društvo Crvenog križa Kutina. Svi oni zajedno preko projekta Zaželi ukupno će zaposliti 45 osoba i to ovoga puta na razdoblje od 3 godine. Gradonačelnik Kutine Zlatko Babić u kutinskoj vijećnici primio predstavnike organizacija civilnog društva koje su se prijavile te prošle na natječaju za provedbu nove faze projekta Zaželi. Taj projekt na području grada Kutine provodit će Zaklada Sandra Stojić, Zaklada Ivanova kuća te Gradsko društvo Crvenog križa Kutina, kojima će grad biti samo partner na provedbi tog projekta. Prije svega ja na početku bih se odmah zahvalio što su se prihvatili posla da se jave na ovaj natječaj. Ponosni smo što imamo udruge, i to nekoliko udruga, koje mogu biti nositelji ovako složenog, jednog ovako složenog projekta. Do sada svaki ovakav projekat koji se radio na području grada Kutine bio je uspješno realiziran. Preko nove faze projekta Zaželi u Kutini, ali i Velikoj Ludini, ukupno će se zaposliti 45 osoba. Kroz ovaj projekt ćemo zaposliti 25 osoba, koje će svaka će pružati uslugu 6 osoba, što će biti ukupno 150 korisnika. Mi ćemo zaposliti 10 žena za 60 krajnjih korisnika. Trajat će 32 mjeseca, odnosno 30 mjeseci za zaposlene i za krajnje korisnike. Planiramo početi s aktivnostima, evo već u 6. mjesecu. Mi smo raspisali natječaj za zapošljavanje i za javni poziv za iskaz interesa za korisnike na projektu. Perpisto žaz zaželi un servis. Dakle, ova usluga će biti individualizirana, prilagođena svakoj osobi posebno prema njezinim potrebama, da bi te osobe na kraju mogle biti prihvaćene u društvu. Zaposlit ćemo 5 žena na području grada Kutine i 5 na području Velike Ludine. Uzet ćemo 60 korisnika, sve ukupno, minimalno. Uvijek ćemo prioritete dati onim najpotrebitijima. Posebno nas raduju takvi projekti i uvijek se rado uključujemo jer su oni vezani za naše starije članove našeg društva i oni pružaju mogućnost da ti članovi što duže ostaju u svojim domovima. Recimo kako je projekt Zaželi u ovoj fazi orijentiran na prevenciju institucionalizacije. U ovom pozivu sada fokus na korisnike, na one kojima se usluga pruža. Za razliku od ove prve tri faze, u ovoj četvrtoj fazi mogućnost je zapošljavanja i muškaraca, znači nije više fokus samo na zapošljavanju žena iz teže zapošljive skupine, mogu se zapošljavati i muškarci i nije više ograničenje ni dob ni stupanj obrazovanja. Preko nove faze projekta Zaželi u Kutinu će iz Europskog socijalnog fonda Plus doći preko 2 milijuna eura. Od tog iznosa Zaklada Sandra Stojić ostvarit će 1.125.000 eura, Zaklada Ivanova kuća 450.000 eura, te isto toliko i Gradsko društvo Crvenog križa Kutina. Prva zapošljavanja preko ovog projekta trebala bi krenuti već početkom lipnja u Zakladi Ivanova kuća, u Crvenom križu tijekom srpnja, a u Zakladi Sandra Stojić početkom kolovoza. Slijedi pregled kratkih vijesti.
Zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević posjetio je paviljon 5 Zagrebačkog velesajma te pozdravio prisutne na otvorenju državnog natjecanja učenika strukovnih škola WorldSkills Croatia 2024, koje se odvija od 13. do 15. svibnja u organizaciji Agencije za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih. Najveći događaj o obrazovanju u Republici Hrvatskoj i najveće događanje takvog tipa u ovom dijelu Europe organizira se po peti put, a okupit će više od 350 najboljih učenika iz više od 200 strukovnih škola koji će se natjecati u 42 strukovne discipline. Zbog propusta koji se dogodio u nedavnoj dokapitalizaciji kutinske Petrokemije, gdje je država unatoč uplati od 12 milijuna eura za dokapitalizaciju izgubila kontrolni paket u Petrokemiji od minimalno 25% plus jednu dionicu, Mladen Novosel, predsjednik Saveza samostalnih sindikata Hrvatske i jedan od članova upravnog vijeća CERP-a, premijeru Andreju Plenkoviću, ministru gospodarstva Damiru Habijanu, ministrici poljoprivrede Mariji Vučković, predsjedniku upravnog vijeća CERP-a Marku Primorcu te ravnatelju CERP-a Milanu Pečašu, uputio je zahtjev za utvrđivanjem odgovornosti i ispravljanjem nedopustivog propusta u procesu dokapitalizacije Petrokemije. Kako je navedeno u tom zahtjevu, Hrvatska je zbog krivih poteza izgubila kontrolu nad daljnjom sudbinom Petrokemije i to zbog krajnje neodgovornog raspolaganja sredstvima poreznih obveznika, čime je u pitanje dovedena sudbina najvećeg poslodavca u Kutini i Sisačko-moslavačkoj županiji, ali i jedinog proizvođača umjetnih gnojiva u Hrvatskoj te regiji. Novosel u svom zahtjevu ponavlja da bez obzira iz kojih je razloga učinjen propust u provedbi privatizacije, da se on mora pokušati ispraviti te da se s većinskim vlasnikom Petrokemije, grupom Yildirim, mora i može pronaći način za dogovor, kako bi se ispoštovale prethodno donesene odluke i ranije postignuti dogovor o dokapitalizaciji, odnosno kako bi država zadržala kontrolni paket dionica. Grad Sisak raspisao je natječaj za prodaju nekoliko oranica i jednu parcelu šume u gradskom vlasništvu, a koji su smješteni na području južne industrijske zone i zone Pračno. Parcele se nalaze na području koje je prostornim planom predviđeno za poslovno-proizvodnu i industrijsku namjenu. Prodaje se parcela šume te nekoliko oranica na području zone Pračno. Ponude moraju biti zaprimljene do 24. svibnja u 12 sati, bez obzira na način dostave. Tada će biti javno otvaranje ponuda u prostorijama Gradske uprave u Sisku u Ljudevita Gaja 2A. Ovime smo stigli do kraja večerašnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan nastavak večeri.